Hrvatski radio, prvi program. Vrijeme je za naš redoviti intervju Gospodarskog utorka u kojem i jutros predstavljamo uspješne hrvatske poduzetnike. Idemo u Podravinu, u Kalinovac, selo s 1500 stanovnika nedaleko od Đurđevca i u tvrtku Rasko, koja proizvodi petinu najvažnije komunalne opreme na europskom tržištu. Razgovaram s vlasnicima tvrtke Franom Franičevićem i Darkom Pavišom. Njih dvojica su Rasko osnovali 1. lipnja 1990. Možemo kazati da smo za 22 godine postigli puno. Danas tvrtka Rasko, recimo, možemo slobodno kazati, spada u 5 najvećih europskih proizvođača komunalne opreme. Naravno, sa ciljem da do 2015. zauzmemo negdje 3. poziciju na europskom tržištu i to je otprilike naš cilj. Nije bilo lako, vjerojatno, i konkurencija je ta evropska jaka, vi ovdje evo iz Podravine tako visoko se digli. Ja, pa nije bilo svakako lako, pogotovo u vremenima kad smo krenuli. Mi smo krenuli 90. godine, pa je bio rat, situacija je bila dosta složena i teška, ali kvalitetnim odabranim proizvodnog programa, ulaganje u ljude, stručnjake, strojeve, tehnologiju, investiranjem, došli smo do ovoga, do gdje smo danas. Gledam kataloge, vi ste dosta ovako skromni, barem za početku na riječima, ali ove slike i sve ovo što radite, velik proizvodni program. Pa je, proizvodni program je dosta širok, nastao je praktički iz želje djelatnika i vlasnika tvrtke Rasko da zadovolje sve naše kupce na domaćem tržištu, pa smo praktički sve ono što su oni htjeli nabavljati, što su htjeli kupovati, a što smo mi mogli napraviti, radili. I iz tog je izašao jedan dosta veliki, široki proizvodni program, jedna velika ponuda komunalne opreme za zimsko i ljetno održavanje prometnica, magistralnih cesta, autocesta i gradskih prometnica. Gospodin Paviša je rekao, niti jedna tvrtka u Europi nema ovakav proizvodni program. Većina firmi koja se bavi ovom vrstom proizvodnje se specijalizirala ili za ljetni ili za zimski program. Što znači ili proizvode kranske kosilice, četke za kolnik i slične proizvode koji su vezani uz ljetno održavanje prometnica, ili proizvode snježne plugove, posipače, ono što treba za održavanje prometnica zimi. A vi ste uklopili jednoj i drugoj. Normalno, kad smo počinjali na hrvatskom tržištu, koje je relativno malo, morali smo imati nešto što ćemo moći ponuditi u toku cijele godine, jer ne može firma živjeti sezonski, pola godine ćemo nešto malo prodavati, a pola godine životariti. Tako da smo se odlučili razvijati i jedan i drugi program, što se pokazalo punim pogodkom, jer to nitko u ovom trenutku u Europi ne može ponuditi. A naši klijenti se bave održavanjem prometnica i ljeti i zimi, ne samo u jednom periodu. Zato sad imate i tržište od, da tako kažemo, ovih mediteranskih zemalja, poput Španjolske, pa sve tamo do sjevera, a čujem i prvi proizvodi otišli ne samo u Rusiju, već duže izvozite nego i u Kinu. Da, Rasko je unatrag 10 godina, kako smo počeli sa izvozom, vrlo intenzivnim marketinškim aktivnostima i obradom tržišta u cijeloj Europi uspio ući u 25 europskih država, a evo ulazimo i u neke prekomorske, da tako kažemo, države. Zahvaljujući širokom proizvodnom programu i vrlo velikim ulaganjima u marketing, izlažemo na najvećem europskom i stvari svjetskom sajmu IFAT u Minhenu, koji se održava svake 2 godine, i to nam je pomoglo u odabiru distributera koji sada evo prodaju naše proizvode u 25 europskih država. 80% proizvodnje se čak izvozi. Da, mi smo već odavna prerasli potrebe hrvatskog tržišta što se tiče naših proizvodnih kapaciteta i počeli proizvodnju za izvoz, jer vjerujem da toga nema, firma ne bi mogla dalje se uspješno razvijati. Zbog toga
što su potrebe europskog tržišta prilično velike i ono što je kolega Franičević rekao, mi smo ušli među 5 najvećih proizvođača, logično je da se većina proizvodnje u ovom slučaju, evo, ove godine će biti 80% proizvodnje plasirano u strane države. Spominjete marketing, međutim ono što je ipak zanimljivo je i vjerujem i osnovno da su to vaši proizvodi, vaše inovacije, vi ste ulagali tu i u kadar, imate 200-tinjak zaposlenih, velik broj je tu sa visokom stručnom spremom. Od 203 radnika... Iznad našeg prosjeka, rekao bih. Svakako, da. Od 203 radnika, koliko ih evo od jučer ima u firmi Rasko, 52 je visoko obrazovanih stručnjaka, prije svega strojarstva, ali i elektrotehnike, ekonomije, pa i čak dizajnera i tako. To je rezultat naše dugoročne strategije gdje smo praktički od prvih dana osnutka firme rekli da ćemo se baviti proizvodnjom, da ćemo razvijati vlastiti proizvod, a za to vam trebaju i stručnjaci. Mi trenutno stipendiramo 12 budućih inženjera, odnosno ekonomista koji će raditi u firmi, a nedavno smo zaposlili 7 pripravnika, tako da se taj broj visoko obrazovanih stručnjaka u budućnosti bude još više povećavao. Bez vlastitog razvoja ne možete se boriti sa konkurencijom, jer mi nismo ništa kupovali, nikakve licence ni ništa, nego smo praktički vlastitim snagama, vlastitim znanjem i iskustvom, gledajući što radi konkurencija i što su potrebe naših klijenata, razvili jednu vrlo široku paletu od preko 40 različitih proizvoda koji se proizvode svaki od njih u nekoliko dimenzija, tako da je taj proizvodni program jako široki. Kažete, niste kupovali licence, ali niste kupovali ni tvrtku, nego ste od zanatske radionice krenuli. Evo, kolega Franičević i ja smo 1990. bili jedini radnici u maloj zanatskoj radnji u Kalinovcu. Kako smo se odlučili za ovu vrstu programa i proizvodnje, tako smo i počeli zapošljavati i ljude i već nakon kratkog vremena preselili se u jedan iznajmljeni prostor, malo veći od onoga koji smo imali u početku, a kažete nismo ništa kupovali. Ne, stvarno smo na ledini od ničega gradili sami i infrastrukturu i objekte i investirali svaku zarađenu kunu i u objekte i u... Da, ovdje danas evo u Kalinovcu 5 hala u kojima ovih 200 zaposlenih radi. U ovom trenutku imamo gotovo 12.000 kvadratnih metara proizvodnih prostora koji su opremljeni vrhunskom tehnologijom, znači numeričkim strojevima, zadnja riječ tehnike možemo reći. Ja ću reći da smo mi u ovih 22 godine, pa dobro, ajde, zadnjih 15 godina koliko intenzivno investiramo, uložili preko 50 milijuna kuna u izgradnju proizvodnih objekata i opremanje. Normalno. Kako to financirate, s obzirom da se uglavnom mnogi danas žale da banke ne pomažu proizvodnju i ne potiču? Prije svega radi se o vlastitom kapitalu. Znači mi nismo podizali svoju dobit, nego smo reinvestirali. To je bio i dan danas je to osnovni izvor prihoda za naše investicije. Normalno da smo dizali i kredite, jer ne možete veliki proizvodni objekt napraviti isključivo vlastitim sredstvima, niti bi to bilo pametno. Krediti pregovaramo sa poslovnim bankama i dobivamo relativno povoljne uvjete. Oni nisu bili tako povoljni u trenutku kad smo mi kretali, kad smo gradili prvu halu, jer normalno nismo imali ništa, bili smo na goloj ledini. A sada imamo objekte koji vrijede jako puno i normalno da možemo dobiti onda i dobar bonitet i dobre kamate.
Gospodine Franičeviću, po čem ste vi to uspjeli vašu konkurenciju pobijediti? Pa gledajte, ono što mi pokušavamo objasniti našim kupcima je da tvrtka Rasko daje najbolju vrijednost za novac. Šta bi to značilo? To bi značilo da kod nas mogu riješiti svoj problem, nabrave strojeve koje trebaju, ali i da kad im prodamo stroj, da ih nećemo ostaviti same, da je servisna podrška koja je kod ovih strojeva vrlo značajna, da je servisna podrška sigurna i da je ona promptna i na vrijeme. Vi servis rješavate u 25 ili koliko ste rekli država da izvozite? Da. Mi servis rješavamo u 25 država. Za servisiranje te opreme zaduženi su naši distributeri koji moraju imati servisnu komponentu u svojim firmama, a servis u Hrvatskoj držimo direktno iz tvrtke Rasko. Dobro, to je jedan dio. Kako se borite sa konkurencijom po pitanju cijena? Pa po pitanju cijena možemo kazati da smo jeftiniji od najveće europske konkurencije, to je nekoliko europskih firmi, nekoliko europskih proizvođača, i možemo kazati da su naši proizvodi otprilike od 20 do 25% jeftiniji za kupca. Kako to postižete? Čujte, efikasnost u svakom slučaju, racionalizacija troškova u proizvodnji, brza reakcija, da onda recimo ipak niži troškovi radne snage nego što troškovi ima naša konkurencija, posebno u zapadnoj Europi. Pa plaće zaposlenih u Rasku su, ja bih ovako rekao, relativno visoke. One su otprilike nešto iznad hrvatskog prosjeka. I ono što je najvažnije, u zadnjih 22 godine od početka poslovanja tvrtke Rasko mi nismo imali nikad problema sa isplatama plaća. One su redovite i one su za današnje uvjete koje vrijede u Hrvatskoj, posebno u okruženju gdje mi radimo, su primjerene. Izvozite, pa je onda uvijek izvoznici se žale na tečaj. Kako vi na to gledate? Pa gledajte, svakako bi bilo korisno da je tečaj nešto veći. To bi bilo stimulativno za izvoznike, pomoglo bi da mi, da ovako kažem, i naše kalkulacije prilagodimo i omekšamo. Ali bi pomoglo i onim drugima koji nisu izvoznici da jednostavno sva ta, da ovako kažem, relativno visoka prava, relativno visoke plaće koje se primaju dovedu se u nekakav red s obzirom na situaciju kakva je trenutno u Hrvatskoj. Prema tome, jedna programirana devalvacija u iznosu do 3-4% godišnje svakako bi pomogla izvoznicima. To je nešto što bi puno pomoglo. Gospodin Pavića, spomenuli ste da ste nedugo zaposlili 7 pripravnika, da čuo sam da je bilo jako puno kandidata, stipendirate. Mi smo u 7. mjesecu završili sa jednim natječajem koji smo objavili preko internetskih portala i preko Zavoda za zapošljavanje. Trebali smo ljude u odjelima razvoja, proizvodnje, marketinga, financijama. Javilo se na naše sveopće iznenađenje preko 650 visoko obrazovanih mladih ljudi koji bi u svojstvu pripravnika rado došli u našu firmu. Na temelju tako široke baze mogli smo odabrati 7, odnosno 7, 3 djevojke i 4 mladića koji su došli u našu firmu. Svako od njih je dobio svojeg mentora koji ga uvodi u posao i po posebnom programu će raditi kod nas najmanje godinu dana, a vidjet ćemo, ja vjerujem da će se, s obzirom da smo imali mogućnost odabrati, da će oni i ostati ovdje raditi dalje u firmi. 650 kandidata, jesu to tu iz okruženja, tu iz Podravine, Đurđevac, Koprivnica, ili je to daleko širi interes da mladih da dođu u ovaj kraj i vašu tvrtku zapravo? Da, to je bilo praktički iz cijele Hrvatske pa iz okruženja, ali dobivali smo molbe od Dubrovnika preko Pule do Osijeka. Tako da iz svih krajeva Hrvatske su molbe dolazile. Gospodin Franičeviću, dolaze naravno svih struka, od elektrotehničara, ali najviše strojara. Koliko ti mladi ljudi koji završe fakultet su sposobni ući u proizvodnju?
Pa svakako na početku nisu. Zato i postoji, ajde da ovako kažem, pripravnički staž gdje ih mi pripremamo da bi mogli preuzeti odgovorne zadatke koje su pred njima. Ako su to u pitanju konstruktori proizvoda ili možda na nekim drugim radnim mjestima, ali sigurno da nisu u početku i pokazuju se manjkavosti kompletnog školskog sustava i od srednje škole i od fakulteta. Međutim, mi činimo sve da te mlade ljude uputimo i da ih pretvorimo u korisne djelatnike u tvrtki. Iz tog razloga vrlo ozbiljno pristupamo mladim ljudima kad dođu u našu firmu, imaju posebne programe obuke. Pomenuli ste manjkavosti obrazovnog sustava. Što bi se tu, po vašem mišljenju, trebalo mijenjati? Pa gledajte, svakako bi svi ti mladi ljudi, i oni sa srednjom školom i oni visoko obrazovani, trebali, ajde da ovako kažem, više raditi u praksi. Bolje poznavati proizvodnju, bolje poznavati tvrtke, bolje poznavati probleme s kojima će se u budućnosti sretati. Nije dovoljno samo teoretsko znanje koje je, i to teoretsko znanje je upitno, a kamoli da ne kažem da jednostavno ne poznaju gospodarstvo, ne poznaju tvrtku, ne poznaju poslovanje u tvrtkama. I to je problem. Za vjerovati je da će se nešto u tom školskom sustavu morati mijenjati u smjeru da ti mladi ljudi budu više prisutni u poduzećima na praksi za vrijeme svojeg školovanja. Evo, govorili smo o vašoj tvrtki, govorili smo o obrazovnom sustavu. Što kažemo na gospodarsku politiku opću? Kad govorimo o budućnosti, tvrtki Raskov će značajno pomoći ulazak Hrvatske u Europsku uniju. Tu se skidaju neke barijere carinske i birokratske, da ovako kažem, i to je za nas vrlo značajno budući da smo pretežno orijentirani na izvoz. Znači, to je ono što će nam pomoći, to je ono što će, ajde da kažem, olakšati. Jer tu smo imali do sada velikih problema. Pogotovo sa nastupom našeg servisa u inozemstvu, pa sa izvozom i tako dalje, i tako dalje. Što se tiče opće gospodarske situacije, nije za očekivati da ćemo tako brzo napraviti nekakav značajan napredak, ali svakakav napredak, pa makar onaj minimalni, bi bio značajan. Ono što je moje razmišljanje je da bi, recimo, država, vlada morala iznaći načina da se stimuliraju dobri, pozitivni primjeri, izvodnici i preko subvencija ili preko drugih olakšica, jer to je onaj zdravi dio gospodarstva koji u stvari će izvući Hrvatsku iz ove krize. I samo oni su to u stanju. I to pretežno izvoznici. Kako vidite budućnost Hrvatske u nekakvoj konkurenciji? Gdje se možemo mi snaći na tom svjetskom tržištu i vidjeti sebe kao malu zemlju? Pa dobro, mogao bi reći recimo da bi to otprilike moglo izgledati kao model hrvatskog gospodarstva, kao model tvrtke Raskov. Znači, to su proizvodi gdje treba dosta znanja, dosta inženjerskog znanja, gdje treba dosta inženjerskog rada, gdje treba dosta radne snage, dosta sati radne snage, i to su proizvodi gdje mi možemo konkurirati. To nije visoko automatizirana proizvodnja, to nije visoko serijska proizvodnja, jer praktički takve proizvodnje ja ne vjerujem da bi Hrvatska mogla konkurirati. Ovaj tip proizvodnje gdje ima dosta ljudskog rada, posebno stručnog inženjerskog rada, kvalificiranog radničkog rada, tu svakako možemo biti konkurentni, i to je upravo segmentu strojeva koje proizvodi tvrtka Raskov, i zbog toga smo između ostalog uspjeli.